Evo ga, gospođo Švaljek, prije svega sretno vam nova godina. I evo, što biste vi Zagrepčanima poželjeli u novoj 2017. godini? Naravno, poželjela bi im sve dobro i svim Zagrepčanima i Zagrepčanima poželjela da im se ostvare njihove želje, da imaju dobro zdravlje, da budu sa pozitivnim ljudima koji će im davati novu snagu, novu energiju i da im se možda otvore neke prilike koje nisu do sada imali. A što im želite recimo u svibnju ove godine? U svibnju očekujemo promjene i želim im da i njihova želja, a to je da se dogode promjene na bolje u gradu Zagrebu, da se ta njihova želja ostvari. A mislite li da će se moći dogoditi ta promjena, dakle uvijek se priča o tim promjenama, nekako aktualni gradonačelnik uspije mobilizirati, u biti neću reći niti mobilizirati, nego ima to svoje vjerne birače i nekako uvijek uspije i kad mu se god predviđa kraj, uvijek se nekako uspije izdignuti i pobijediti. Nezadovoljstvo među Zagrepčanima trenutačno je prilično veliko, izraženo i tome svjedočim ja, svjedočite vjerojatno i vi razgovarajući s njima. I mislim da upravo neko saznanje o tome što bi mogle donijeti nove 4 godine ovakvog mandata kakav je bio prethodni mandat gradonačelnika Bandića, mislim da će kod njih probuditi i želju da izađu na izbore, a isto tako da izaberu novog i boljeg kandidata. Pa evo, kad smo kod tih nekih stvari, evo imamo sad ovu skijašku stazu u centru grada, jučer se tamo slavila 50 godišnjica svjetskog skijaškog kupa, no ta staza podijelila je Zagrepčane, dok jedni s jedne strane pozdravljaju postavljanje dakle staze, smatrajući to dodatnom promocijom Zagreba, za druge je to opet nova šaka u oko gradonačelnika Bandića, neukus, i čak je bilo onih puno slika šaljivih koje na neki način satirički govori o toj stazi. Evo, kako vi gledate na tu stazu koja je postavljena dakle u Bakačevoj? Te kao što ste sami rekli, satiričke slike zapravo govore o raspoloženju među Zagrepčanima. Naši sugrađani su duhoviti i oni su prepoznali ovu situaciju i jasno im je da je skijama mjesto na planinama, da je skijaškim stazama mjesto na planinama. A ovo skijanje u Bakačevoj ulici doživljavaju zapravo kao jedno pretjerivanje, nešto što možda je atraktivno, međutim trenutačno u Zagrebu imamo puno većih problema i sigurno nema mjesta u ovom trenutku razbacivanju, a ova staza ipak malo asocira na razbacivanje novcem građana. Evo, kad smo kod staze, tu je i advent, evo, uskoro završava je advent, evo, kako na to gledate, Zagreb je vrvi turistima, to sam se, evo, ja uvjerio, ono, svaki dan hodam po cesti, ono, u kolonama se po danu na večer hoda po Bogovićevoj, po Praškoj, po svim ovim mjestima gdje je advent, no, evo, kako vi gledate na to, da li je to dobar put, znači, napraviti to kućice, svjetla, šarenilo i hrpa ljudi koji dolaze trošiti novce. Je li to dobar put ili nije? Evo kako vi na to gledate? Mislim da će se svi naši sugrađani složiti oko toga da je taj advent lijepi događaj, lijep je za nas Zagrepčane, ali isto tako kao što vidimo privlači veliki broj turista i treba ga ocijeniti pozitivno. Ono što, na što možda naši sugrađani, odnosno sigurno, reagiraju je ipak ta nešto veća gužva, osobito na glavnom gradskom trgu, i oni tu imaju osjećaj da nema mogućnosti kretanja, dovoljne mogućnosti kretanja, i tu vjerojatno treba razmišljati o tome kako ipak lokalizirati takve događaje, staviti ih na jedno mjesto, a ne cijeli grad prepuniti tim kućicama i štandovima. No, u svakom slučaju, rekla bih da generalno to je dobar, lijep događaj u Zagrebu i mislim da ga ne treba bitno mijenjati. Sad idemo na ovo, recimo u prošloj godini jedna od najbitnijih i zadnjih stvari koja se dogodila, donesene, dakle, gradski proračun. Prije godinu dana nije bilo problema, ajmo reći, sada je bilo u tom smislu da je predsjednik HDZ, gradskog HDZ, Andrija Mikulić,
najavio da možda HDZ neće podržati proračun, na kraju je dobio amandmane koje su je tražili, koje su tražili i proračun je prošao. Evo, kako vi na to gledate, na tu, ajmo reći, trgovinu, mi ovo, pa mi ovo, i zapravo i prošle godine je bila trgovina, što god rekli u HDZ-u, Bandić je njima dao ruke u Saboru, onda su njemu dali ruke u Skupštinu i Skupštini i svi sretni. Evo, kako gledate na ove sada događaje? Ovo donošenje proračuna, odnosno podrška HDZ-a, proračunu za 2017. godinu je pokazala da se politička prosudba HDZ-a između prvog i drugog čitanja proračuna promijenila. Mislim da u sadržajnom smislu taj proračun se nije bitno razlikovao, sigurno se nije razlikovao predlagač proračuna, no očito i odnosi snaga unutar HDZ-a su vjerojatno bili promjenjivi, a osim toga i njihova procjena toga kako će njihova podrška proračunu utjecati na lokalne izbore. Mislim, svakome je jasno da sada, 5 mjeseci prije lokalnih izbora, više manje sve stranke i svi političari u fokusu i kao ključnu determinantu njihovih odluka vide upravo te lokalne izbore. Što mislite, zašto je Andrija Mikulić istrčao s tom najavom mogućeg nepodržavanja proračuna? Opet kažem, to je očito bila stvar i njegove osobne političke procjene i procjene trenutka od strane njegovih neposrednih kolega. Nakon toga se vidljivo nešto izmijenilo i oni su podržali proračun. Ja nisam podržala proračun zato jer na predlagača i tada, na početku i sada gledam na isti način. Znači, ništa se bitno nije promijenilo između 1. i 20. prosinca. Po meni Milan Bandić kao predlagač tog proračuna nema više vjerodostojnosti u toj ulozi predlagača proračuna. Naime, iz godine u godinu on predlaže proračune, ali nakon toga ono što se događa kroz godinu je nešto što nema uporište u takvom proračunu, nego je rezultat nekakve trenutačne procjene političkih okolnosti. Dakle, on troši sredstva ne onako kako je zapisano u financijskom planu, odnosno u proračunu, nego kako mu treba. Bilo je i s tom žičarom se dugo natežemo i puno je tu zapravo, oni obećaju puno stvari, evo kad bi sad krenuli na brat, od rotora, od žičare, od termi, zagrebačkih termi, bilo je tu puno projekata što je, čak je, evo to se dugo nije spominjalo, pre nekoliko 2 godine, a mislim da je spominjao i nekakav akvapark na Bundeku da će se raditi. I mostovi preko Save, i onaj kongresni centar nekakav u centru grada, dakle puno je bilo tih, i metro je spominjao, i prugu do Velike Gorice, što željezničko, što tramvajsko, dakle puno je toga se spominjalo, nikad nije niti krenulo se raditi nešto od toga. Da, mislim više manje svi već kao papagaji ponavljamo te jedne te iste projekte koji su očito i potrebni i Zagrepčanima i gradu da bi se on mogao razvijati u svojoj punini. Međutim, ti projekti se najavljaju, obećaju se, ali se ne realiziraju. I ja sam tu izvukla taj jedan primjer, projekt Žičare Sljeme, ne možda zbog same žičare, iako i zbog same žičare naravno, nego zato jer ona vrlo lijepo oslikava sav taj problem sa obećanjima koja se ne realiziraju. Žičara ne vozi zadnjih 10 godina. Stvarno je bilo i vremena i novaca da se projekt realizira. Znam da je bilo određenih problema i poteškoća u realizaciji. Međutim, kakvi god bili ti problemi i poteškoće, u 10 godina su morali biti otklonjeni. I voli se krivnja svaljivati i na nacionalnu razinu vlasti, na Ministarstvo prostornog uređenja i graditeljstva. Da, tamo leži jedan dio razloga zašto taj projekt nije realiziran, ali u 10 godina trebalo je naći načina da se razgovara sa resornim ministrom i da se i taj problem otkloni. Evo, koji su vaši, vi ste dakle u kampanju krenuli, koji su vaši nekakvi, dajmo reći, temeljni projekti s kojima,
s kojima bi vi, ako postanete gradonačelnica, možda krenuli, što, je li otpad možda, taj o tom otpadu stalno pričamo, govorimo, a zapravo se puno ne mijenja. Smanjio se broj odvoza, s time malo i računi, zapravo to je više manje to. Stalno se priča o zelenim otocima, zapravo vidimo da ih u Zagrebu nedostaje, priča se o reciklažnim dvorištima, njih nedostaje, trebalo bi čak dva biti po gradskoj četvrti, a mi ih imamo devet. Niti jedno po gradskoj četvrti. Evo, kako biste vi taj problem i koje su neke još te veće stvari koje bi vi napravili među prvima? U Zagrebu treba prije svega riješiti tri velika problema. Prvi problem je problem nezaposlenosti i slabih prilika za zapošljavanje. Iako je Zagreb najveća urbana sredina, i za Zagreb vrijedi da mladi ljudi odlaze, pa i ljudi srednjih generacija odlaze jer nemaju dovoljno prilika zaposliti se u Zagrebu. U Zagrebu trenutačno imamo oko 30.000 nezaposlenih osoba. To je cijeli jedan mali grad ljudi koji nemaju adekvatnu egzistenciju. I grad se treba pobrinuti za njih. Ostali problemi su više komunalnog karaktera. Spomenuli ste jedan, svakako smeće. Problem smeća svaki veliki grad mora riješiti. To je jedan od temeljnih problema. Ne možemo se sudarati sa prepunim kantama smeća u Zagrebu. I treći problem je promet. Zbog prometnih gužvi gubimo puno vremena. I treba osloboditi građane tog problema i otvoriti to vrijeme za neke druge sadržaje. A kako da napravite? To su dosta velike, recimo, vidimo grad čak i pokušava nešto, recimo, s tim otpadom napraviti. Kako doći? Recimo, imamo podsljemensku zonu, imamo ovaj centar grada, pa imamo novozagrebačka naselja, pa imamo dijelovi gdje se kuće. Dakle, to je koji jedan svaki poseban grad gdje treba zapravo poseban sustav uvesti. Ali opet tu je ono vrijeme što ste na žičaru spominjali da se prije 10 godina recimo krenulo, da danas smo mogli imati sve. Dakle, kako bi vi to riješili? Moramo znati da Zagreb nije ni Tokio, ni Buenos Aires. U Zagrebu je manje od 1 milijuna stanovnika. Znači, ako su veliki gradovi sa 12 ili 15 ili 20 milijuna stanovnika riješili ili nose se sa problemima smeća, onda nema razloga da Zagreb ne može riješiti taj problem. I naravno, u svakom gradu postoje kvartovi s obiteljskim kućama, kvartovi sa više stambenim zgradama, kvartovi sa neboderima. I svakom od njih treba pristupiti individualno na poseban način, ali opet tih četvrti ima koliko ih ima i to je jedan sagledivi broj. U gradskoj upravi Zagrebačkom holdingu radi vrlo veliki broj ljudi i ti ljudi između ostalog se mogu posvetiti i pitanju rješavanja problema smeća u svakom pojedinom kvartu sa svim njegovim specifičnostima i posebnostima. Evo, kampanja, iako službena, još nije počela, ne znam od ko će sve biti kandidat, hoće li se uopće aktualni gradonačelnik kandidirati, jer smo čuli čak i Pavle Kalinić, on u jednoj emisiji na televiziji spomenuo da se umorio i da možda niti neće ići na izbore, ali evo imamo Anku Mrak-Taritaš, također ženu sličnih nekih možda pogleda, možemo reći kao vi. Evo, ali kako komentirate taj dio da HDZ i SDP, dakle dvije najjače još uvijek stranke, nemaju svoje kandidate? Još stalno govore budemo, ali evo još ništa. Velike stranke su očito ipak dobar dio svog fokusa po proteklim godinama usmjeravale na parlamentarne izbore. Znamo da smo imali izvanredne parlamentarne izbore, nešto što one nisu bile očekivale. I vjerojatno se i dosta vremena i resursa i pažnje usmjerilo upravo na parlamentarne izbore i ti lokalni izbori su za velike stranke se dogodili očigledno prebrzo. I možda čak i neki ljudi koji bi bili kandidati za lokalne izbore su sada na nekim drugim pozicijama i u strankama i u vlasti. Tako da, evo, ova situacija ih je najvjerojatnije prilično i zatekla i nisu na vrijeme našli odgovor na nju. Evo, vi ste nestranačka kandidatkinja za gradonačelnicu, podržava vas HSLS, no evo, imate li još nečiju stranačku podršku ili možda očekujete?
S obzirom da do izbora ima još neko vrijeme, to je nekakvih 4-4,5 mjeseca, može se dogoditi još neka podrška. Naravno, to može biti podrška neke stranke centra, ja bih tako rekla, međutim, to i nije presudno. Dakle, ja ću ostati kao što i sada jesam, nezavisna, nestranačka kandidatkinja i kao tako me prepoznaju građani i mislim da upravo zahvaljujući tome imam njihovu potporu. Evo, još jedno pitanje za kraj. Vaša kampanja, evo, imate između ostalog ove izlete na Slijeme, ili kako da kažem, evo, što s time poručujete zapravo? Dakle, subotom se ide s vama na Slijeme, što s time poručujete građanima? Poručujem dosta toga. Između ostalog, poručujem građanima da imaju u Zagrebu, dakle, vrlo dostupno i besplatno na raspolaganju jedan fantastičan resurs, a to je ta planina i to mnoštvo planinarskih staza. I to je jedna dobra prilika za rekreaciju i sport. I hoću ih ohrabriti u tome da upravo koriste Slijeme u bavljenju sportom. Osim toga, hoću istaknuti da je meni osobno važan ne samo sport, nego isto tako i očuvani okoliš. Zbog toga što nema žičare trenutačno, taj resurs nije dovoljno očuvan i danas, kao što znamo, na Slijeme idemo osobnim automobilima, što naprosto ne bi smjelo tako biti i trebamo brinuti za Medvednicu i čuvati ju ne samo za nas, nego i za našu djecu i generacije koje slijede. Hvala vam puno. Hvala vama.